Dragi prijatelji, dragi moji Ulcinjani, ovo je grad otvorenog srca i duše, kao što su vjekovima bile otvorene njegove obale, da prime sve one koji su upravo na ovim obalama tražili utočište ili dom. Ovo je grad koji oduvijek jako dobro zna da je ljepota, sklad i snaga u spoju različitosti. Demokratska partija socijalista upravo je ta koja baštini i njeguje vrijednosti koje podrazumijevaju da čuvamo svoje, ali izuzetno poštujemo drugo i drugačije. Jedino naša lista reprezentuje ljepotu različitosti ovoga grada. I zato znamo da jedino naša partija može da čuva mir, sklad, ljubav, toleranciju i ljepotu suživota u ovom divnom i perspektivnom gradu. Upravo zato je to naša prednost, upravo to je naša snaga i na ovim izborima i na svim budućim izborima i u vođenju ovog prelijepog grada. Dragi prijatelji, ovaj grad istinski ima veliku perspektivu, ali došlo je vrijeme kada mu treba dobar kormilar i jaka vizija. Demokratska partija socijalista je ta koja ima viziju za evropsku budućnost ovog grada. Mi smo ti koji imamo ljude da tu viziju i ostvare. Ljude koji se ne plaše da se uhvate u koštac sa izazovima koji će nas dovesti do boljeg i Ulcinja koji želimo. Upravo mi smo ti koji smo oduvijek znali da ljepotu i sklad različitosti utkamo u zajedničku budućnost. Za nove generacije, za vrijeme koje dolazi, za Ulcinj kakvog naša Crna Gora zaslužuje. Dragi prijatelji, dileme nema. Došlo je vrijeme da uzmemo kormilo u svoje ruke. Došlo je vrijeme da preuzmemo odgovornost za budućnost ovog prelijepog perspektivnog grada. Zato istinski nemamo kud nazad, samo naprijed. 26. zaokružujemo broj 7 za naš Ulcinj u našoj zajedničkoj kući Crnoj Gori. Srećno!